Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram 237. sjednicu Vlade. Molim vas da usvojimo dnevni red kako ste ga dobili u materijalima. Da li ste suglasni? Zahvaljujem, konstatiram da smo ga prihvatili. Dopustite mi nekoliko uvodnih napomena s obzirom na okolnosti. Najprije u vezi sa epidemijom koronavirusa. Evo, kao što smo i rekli više puta, nakon uspješne borbe u onom prvom valu, konstatiramo proteklih dana da je virus ponovo tu. Da podsjetim, nakon što se pojavio virus u veljači, mi smo, zahvaljujući našim pravodobnim mjerama, odgovornom ponašanju svih naših sugrađana, uspjeli obuzdati širenje virusa u ožujku i u travnju i nakon toga smo racionalno, s obzirom na brojeve, započeli postupno popuštanje u tri faze. Te faze su išle 27. travnja, 4. svibnja i 11. svibnja. To se pokazalo ispravnim i učinkovitim jer smo od 23. svibnja do 16. lipnja, dakle punih 25 dana, zabilježili svega 12 novo oboljelih. To je u tom trenutku bio drugi najbolji rezultat u cijeloj Europi. Usporedbe radi, u tom istom razdoblju Slovenija imala 31, Slovačka 49, Malta 56, Grčka 273, Mađarska 398. Govorimo o zemljama koje su imale mali broj novo oboljelih. U susjednoj Bosni i Hercegovini i Austriji bilo ih je više od 700, u Bugarskoj više od 1000, u Srbiji preko 1400, u Sjevernoj Makedoniji gotovo 2400. Italija, Njemačka, Španjolska, Poljska i Francuska su imale od 8000 do 13000 ljudi. Važno je da shvatimo kontekst. Izuzetno povoljna epidemiološka situacija koju smo ostvarili u Hrvatskoj omogućila nam je tada da se među prvima otvorimo prema stranim turistima, tim više što je turizam naša vitalna grana gospodarstva. Bili smo svjesni da to istodobno predstavlja i potencijalni rizik. No zbog toga smo se otvorili ponajprije prema desetak evropskih država koje su također imale povoljnu epidemiološku sliku iz kojih tradicionalno dolaze i najveći broj gostiju, odnosno turista u Republiku Hrvatsku. Poduzeli smo potrebne mjere, pokrenuli aplikaciju Enter Croatia kako bismo omogućili turizam u sigurnim uvjetima. I to se pokazalo uspješnim jer za sada, kad gledamo podatke, imamo preko 200.000 turista koji trenutno borave u Republici Hrvatskoj, dakle unatoč ovakvim okolnostima. Posljednjih dana zabilježili smo ponovno porast broja zaraženih i to uglavnom riječ je o našim građanima koji su došli iz neke od susjednih zemalja i to treba poslužiti kao upozorenje da se i dalje moramo pridržavati mjera. Razumljivo je, dakle to moramo konstatirati jer je to činjenica, da se nakon 2 mjeseca zatvaranja u gotovo 4 tjedna, kada imamo samo 12 zaraženih, došlo je do određenog opuštanja i to je činjenica. Iako se očito virus širi nešto sporije u ljetnim mjesecima, dakle to je vrlo bitno i to ponavljam još jednom, temeljni razlog zbog činjenice da se ide na izbore u ljetnim mjesecima jer je intenzitet ovakve respiratorne zarazne bolesti najniži u ljetnim mjesecima. Mi smo željeli doći u poziciju da na jesen, kada brojni strani epidemiolozi smatraju da bi moglo biti i drugoga vala i da će u konačnici cijela ova pandemija trajati dulje, jer u ovom trenutku još nema ni lijeka ni cjepiva, da je onda najbolje da imamo novi legitimitet i stabilnu vlast i institucije za suočavanje sa ovim problemom kao i sa pitanjem gospodarskog oporavka što prije. Naš suživot sa virusom se nastavlja. Dakle, to moramo biti svjesni. To je činjenica na koju se svi moramo prilagoditi i naviknuti se. Mi ćemo učiniti sve da ga održavamo na što nižoj razini. U tom pogledu moramo biti spremni na izbijanje pojedinih žarišta. To je ovo što bilježimo proteklih dana i o čemu će vjerojatno nešto govoriti i državni tajnik iz Ministarstva zdravstva i potpredsjednik Božinović. No, moramo također voditi računa da održimo gospodarstvo, da održimo i turizam, jer smo samo popuštanjem onih restriktivnih mjera mogli reaktivirati gospodarstvo.
i na tom tragu ćemo nastaviti voditi našu politiku od onih članaka kojima smo svi saznavali više o ovoj epidemiji nego drugi. Govorilo se o Čekiću i Plesu, mi moramo shvaćati da je ovo sada sve ne samo za Hrvatsku nego i za sve ostale svojevrsni ples balansiranja između samodiscipline, odgovornosti, restriktivnih mjera i zajedničkih nastojanja da, vodeći računa o preporukama epidemiologa, pazimo i na higijenu i na dezinfekciju i u konačnici na distanciranje. To su poruke koje su važne i gdje moramo štititi i sebe i druge. Stožer je već jučer donio određene mjere, o tome će govoriti potpredsjednik Božinović. Činjenica da će borba protiv virusa trajati, dakle ovo je možda sigurno nije sprint, nadamo se da nije maraton, ali očito borba na srednje pruge i s te strane moramo imati nove reflekse. To je ono što je najbitnije kod svih. U svakom slučaju, vlada će i sva nadležna tijela učiniti maksimum da i dalje štitimo javnozdravstveni sustav. Ono što mi se čini najbitnijim da danas pošaljemo poruku da je od trenutno aktivnih 117 slučajeva svega 18 hospitalizacija. Nema ni jednoga bolesnika u kritičnom stanju, nitko nije na respiratoru. To je bitno drugčija okolnost nego što je to bilo na početku ove epidemije. I o tome moramo voditi računa. Stručnjaci će kazati ono što treba o tome u kakvoj fazi virus. Je li blaži, je li mutirao, što se događa, za to postoje eksperti i od njih očekujemo savjet u tom pogledu. Mi smo, što se tiče gospodarstva, i to moram naglasiti danas još jedno, ministar Aladrović ima cijelu točku posvećenu izvješću što smo napravili. Napravili ogromne mjere da bismo držali radna mjesta. I zahvaljujući tim mjerama mi smo spasili praktički 600.000 radnih mjesta i oko 103.000 poduzeća, to je društava koje su koristile naše mjere za ožujak, travanj i svibanj. Kada se sve skupa uzme i ono što je učinjeno kroz davanje naknada za plaće radnicima putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, odnosno njihovih poslodavaca, kada se računa da smo otpisali i izravne poreze i doprinose, kada se uzme u obzir nabava nužne medicinske opreme koju smo učinili gdje nijedna ustanova, ni zdravstvena, ni socijalna, ni bilo koja druga ne manjka opremom, a to je bilo zahvaljujući angažmanu vlade, mi možemo kazati da smo dali ogroman iznos sredstava u proteklih nekoliko mjeseci, a da smo pritom, zahvaljujući reputaciji koju uživamo među financijskim institucijama, financijskim tržištima, osigurali financiranje, likvidnost, isplaćuju se i plaće i mirovine i država normalno funkcionira. Dakle, tu smo pokazali da smo na visini zadatka kakav se pred nas postavio. Mi smo u ožujku isplatili 1,6 milijardi kuna, primilo je naknadu 85.000 poslodavaca za 503.000 radnika, u travnju 2,2 milijarde kuna za 99.000 poslodavaca i 569.000 radnika, u svibnju 1,5 milijardu kuna za 94.000 poslodavaca i 375.000 radnika. Primjerice, samo u gradu Zagrebu je isplaćeno 1,6 milijardi kuna za više od 27.000 poduzeća i obrta i za 185.000 zaposlenih. Samo da imate osjećaj, jer imam dojam da tih velikih brojeva na kraju nemamo dobar dojam koliko se tu stalo iza privatnog sektora. Ministar će detaljnije govoriti o svim ostalima. Mi smo se ujedno danas, kada gledamo podatke Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, doveli u situaciju da smo na razini zaposlenosti prije krize. Dakle, kad je riječ o zaposlenima, imamo iste one brojeve zaposlenih kao i prije krize. Ima nešto veći broj nezaposlenih, to je za 17.500 ljudi, ali to je činjenica da oni nisu angažirani sezonski, što bi sigurno bili u ovom trenutku, i oni i ovi brojni drugi gdje bi nam broj nezaposlenih danas bio manji.
Istodobno smo učinili iskorake, a tu će i Hrvatski zavod za zapošljavanje, Ministarstvo rada, nakon konzultacija na vladi i resora, donijeti sve ove ostale mjere koje se tiču za skraćeno radno vrijeme, koje će omogućiti dodatna sredstva brojnim poduzećima kako da zadrže svoje radnike u okolnostima kada prije svega proizvodnja ili prerađivačka industrija treba potporu s obzirom na eventualni nedostatak potražnje. To je ono što mi se čini da je važno u kontekstu i ekonomskih mjera i zdravstvene situacije zakazati na početku. Istodobno, održano je prošli tjedan Europsko vijeće. Mi se na tom zadnjem Europskom vijeću koje je održano za vrijeme našeg predsjedanja snažno zalažemo da Hrvatska u idućih 7 godina ima na raspolaganju skoro 22 milijarde eura, dakle više od 11,5 milijardi eura kroz 7-godišnji proračun, dakle što je veći novac nego što ga smo imali proteklih 7 godina, i da pritom još dobijemo iz programa EU iduće generacije, to je s programa za gospodarski oporavak, više od 10 milijardi, od čega bi 3/4 bila bespovratna sredstva. Na tom tragu nastavljamo razgovore i sa predsjednikom Europskog vijeća, sa predsjednicom komisije idućega tjedna, s drugim kolegama, s obzirom da će idući sastanak na vrhu biti sredinom srpnja. Održali smo i tripartitni socijalni sastanak na vrhu prije 2 dana. O tome isto može nešto reći ministar Aladrović i mislim da smo s te strane, da spomenem još jučer, na razini veleposlanika u Briselu dogovorili mandat za pregovore o konferenciji o budućnosti Europe, jedan od naših ciljeva gdje smo nakon više mjeseci pregovora, teških pregovora s državama članicama, usuglasili dokument i sada slijede pregovori s Europskim parlamentom i komisijom, gdje želimo da upravo ta konferencija, pogotovo nakon iskustva s ovom krizom za cijelu Europu u zadnjih 6 mjeseci, bude forum u okviru kojega ćemo nalaziti nova rješenja za europske politike i uopće za ulogu Europske unije prema državama članicama i njenim građanima. Ministar Bošnjaković bio ime vlade na komemoraciji u spomen parku Brezovica povodom dana antifašističke borbe, na čemu mu zahvaljujem, to je također bitan i važan dan za hrvatsku povijest. A pritom zadnju poruku koju imam da je danas spomendan, dakle 25. lipnja, dan neovisnosti kojeg obilježavamo danas kada je bila povijesna odluka Hrvatskog sabora o pokretanju postupka razdruživanja od ostalih jugoslavenskih republika, a slijedom referenduma koji je održan 19. svibnja 1991. godine. To je jedna od najvažnijih odluka Hrvatskog sabora. Naravno, treba podsjetiti na onaj moratorij, tako da je u konačnici sve to stupilo na snagu 8. listopada, kada ćemo ove godine obilježiti i dan Hrvatskog sabora. Evo, toliko za uvod. Sada bih molio državnog tajnika Dulibića da kaže još nekoliko detalja u vezi s aktivnostima sa zdravstvenog aspekta u vezi COVID-19. Izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. U svijetu je broj oboljelih premašio 9 milijuna 380 tisuća, a preminulih je više od 480 tisuća. Prema posljednjim službenim podacima u Republici Hrvatskoj, do sad je ukupno zabilježeno 2388 pozitivnih osoba, oporavilo se 2145, a 136 je aktivnih slučajeva. Danas očekujemo povećani broj novooboljelih, obzirom da su gotovi dodatni testovi za psihijatrijsku bolnicu Sveti Ivan u Zagrebu te Đakovo. Nakon što smo u 25 dana u periodu od 23. svibnja do 16. lipnja imali ukupno svega 12 oboljelih, broj novo oboljelih je uslijed popuštanja mjera s jedne te istovremeno nepridržavanja propisanih mjera s druge strane počeo rasti. U prvih nekoliko dana porasta broja novo oboljelih, većina slučajeva su importirani iz susjednih zemalja, poglavito Bosne i Hercegovine te Srbije. U Zadru, gdje je na teniskom turniru prije samog finala otkriven jedan oboljeli natjecatelj, situacija je stavljena pod kontrolu, te se i dalje prati. U Đakovu, u kojem se pojavilo još jedno žarište, epidemiolozi su i dalje na terenu, a obrada i klasifikacija kontakata su u tijeku. Virus je ponovo ušao i u zdravstveni sustav. U psihijatrijskoj bolnici Sveti Ivan u Jankomiru u Zagrebu
je epidemiološkom obradom utvrđeno ukupno 15 pozitivnih pacijenata i 4 zaposlenika. Obzirom da nam je prioritet zaštita osjetljivih skupina, odmah su uvedene zabrane posjeta domovima u sektoru socijalne skrbi i bolnicama u zahvaćenim područjima u gradu Zagrebu, Zagrebačkoj županiji, Zadarskoj županiji te Splitsko-dalmatinskoj županiji, kasnije i u Osijeku. Članovi stožera i javnozdravstveni djelatnici intenzivno rade na edukaciji i promidžbi epidemioloških mjera i kontinuirano upozoravaju i apeliraju građane da ih se pridržavaju. Važno je naglasiti da je zdravstveni sustav spreman odgovoriti na ugrozu, baš kao i ranijih mjeseci, naročito sada kad daleko više znamo o virusu nego ranije. Ključna je opskrbljenost zdravstvenog osoblja zaštitnom opremom te bezuvjetna primjena protokola kod pojave oboljelih. Epidemiološka služba promptno otkriva oboljele i njihove kontakte, iste stavlja u samoizolaciju te nastoji što prije širenje virusa staviti pod kontrolu, u čemu su brzi i učinkoviti. Nastavno na aktualnu epidemiološku situaciju, Ministarstvo zdravstva je 22. lipnja svim pružateljima zdravstvenih usluga poslalo novu uputu vezanu uz organizaciju i funkcioniranje zdravstvenog sustava, kojom su još jednom upozoreni na obvezu praćenja i pridržavanja svih uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i preporuka Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske te drugih nadležnih tijela na državnoj i lokalnoj razini. Pritom je posebno istaknuta obveza provođenja propisanih postupaka trijaže. Porast broja zaraženih proteklih dana podsjetnik je da je virus i dalje prisutan. Kao što je već rečeno na početku popuštanja mjera za kontrolu širenja zaraze, odgovoran je prije svega svaki pojedinac jer svojim ponašanjem te poštivanjem preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo može zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje drugih. Stoga je mudro ovaj porast broja novooboljelih prihvatiti kao korektiv vlastitog ponašanja. Ostanimo oprezni i odgovorni. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepa. Pričekat ćemo podatke danas do 14 sati. Primili smo na znanje ovu informaciju. Potpredsjednik Božinović, izvješće o aktivnostima stožera. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, i kad smo izlazili, odnosno kad je završavala ova prva faza, kad smo došli u jedno razdoblje vrlo niskih brojeva, često nula novooboljelih dnevno, ukazivali smo da će iza toga uslijediti, što je i normalno, što se događa i drugdje u svijetu, faza u kojoj ćemo reaktivirati gospodarstvo i praktički smo i uspjeli reaktivirati sve upravo zbog toga što je ta prva faza bila uspješno provedena i da ulazimo u fazu suživota s virusom, a to znači da je za očekivati da će doći do porasta novooboljelih. Međutim, taj porast će u svakom slučaju biti manji ukoliko se svi skupa budemo pridržavali svih mjera koje propisuje Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dakle, to je najbolji način da se uspori širenje virusa tijekom ljeta. Sustav je postavljen tako, a to se i vidi posljednjih dana, da kad se pojavi neko žarište, kao što je bio slučaj u Đakovu ili sada u bolnici u Zagrebu, da vrlo brzo se izlazi na teren, prije svega epidemiološka struka, love se kontakti i stvar, odnosno situacija se postavlja i stavlja pod kontrolu. Ono što smo također primijetili, o čemu je govorio državni tajnik, većina tih prvih slučajeva koji su uslijedili nakon reaktivacije su bili uvezeni slučajevi, ali i oni koji su doveli do širenja virusa unutar zatvorenih prostora. Zbog toga su i donesene odluke jučer koje se odnose i na novi režim na graničnim prijelazima, ali i na korištenje maski za lice ili medicinskih maski, ovisno o tome što građani imaju u javnom prijevozu. Ono što također treba imati u vidu kod tih mjera, one neće morati, ne moraju i vjerojatno i neće trajati onako dugo kao što su
u prvoj fazi, jer sada moramo pokazati jednu fleksibilnost, dakle brze reakcije i kad je u pitanju donošenje mjera koje su restriktivne, ali i popuštanje tih mjera. Dakle, cijeli sustav je postavljen tako da u hodu možemo brže donositi odluke kako bi se stvorio jedan pravi balans između održavanja gospodarstva, društvenog života, ali naravno i zaštite života i zdravlja stanovnika i kako bi u fazi suživota s virusom se uspostavile određene navike u ukupnoj populaciji koje će po svemu sudeći biti veoma važne za jesen ukoliko se obistine predviđanja iz znanstvenih krugova da bi moglo doći do nekog sljedećeg vala širenja virusa, a s tim se u konačnici mora računati sve dok se ne nađe neko medicinsko rješenje. Tako da i stožer civilne zaštite, naravno prije svega rukovođen zdravstvenom strukom, na dnevnoj bazi prati situaciju, analiziraju se svi podaci, vrše se konzultacije i u zemlji i u inozemstvu, donose se određeni zaključci koji se onda pretvaraju u mjere i odluke koje moraju u ovoj fazi prije svega biti racionalne, usmjerene na prvo mjesto za zaštitu života i zdravlja hrvatskih građana, za očuvanje gospodarskih aktivnosti u ljetnom razdoblju, prije svega i turizma, a bit ćemo uspješni kao i u prvoj fazi ukoliko svemu tome pristupimo zajedno, solidarno sa svim hrvatskim građanima. Evo, hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Primili smo na znanje ovu informaciju. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. Riječ je o prijedlogu zaključka o prihvaćanju izvješća o do sada poduzetim mjerama za očuvanje radnih mjesta te planiranim mjerama za iduće razdoblje. Ministre Aladrović, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče, poštovane kolegice, poštovani kolege. Evo i vi ste u uvodnom govoru napomenuli koliko su važne bile mjere koje smo pravodobno donijeli kako bi sačuvali ekonomiju i kako bi ekonomski pozitivno utjecali na tokove koji su se dogodili uslijed korona krize. Dakle, što se toga tiče potpore za očuvanje radnih mjesta u djelatnostima pogođenim koronavirusom su zaista pokazale moć Vlade Republike Hrvatske da sačuva radna mjesta. Provedba same potpore započela je 12. ožujka 2020. godine, dakle nekakvih 15 dana nakon što je dijagnosticiran prvi slučaj koronavirusa u Republici Hrvatskoj, te je obuhvatila razdoblje od ožujka do svibnja 2020. godine. Potporom se poslodavcima omogućava sufinanciranje plaća radnika i to u iznosima od 3.250 kuna za mjesec ožujak i u iznosima od 4.000 kuna za mjesec travanj i svibanj. Te ono što je naravno bitno uz to, svi poslodavci su na ove iznose oslobođeni i plaćanja samih doprinosa. Kasnijom komunikacijom sa socijalnim partnerima smo utvrdili da postoje određene potrebe i za mjesec lipanja, odnosno potrebe za određene sektore, te smo skrojili posebne uvjete koji su sada prilagođeni reaktivaciji tog dijela gospodarstva i prilagođeni su našim najugroženijim sektorima. Do sada smo isplatili do današnjeg dana, dakle, oko 5,3 milijarde kuna za navedene potpore, a kada uključimo doprinose u taj iznos potpora u ukupnosti svojoj čini 7,6 milijardi kuna. Ono što nas posebno raduje, to su podaci Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje koji vodi statistiku osiguranika, odnosno zaposlenih osoba u Republici Hrvatskoj. I sa jučerašnjim i današnjim danom možemo zaista konstatirati da smo se vratili na razinu zaposlenosti iz faze prije korona krize. Dakle, sada imamo više od 1.543.000 osiguranika, a u fazama prije nego što je kriza započela smo imali niži broj. Dakle, što se tiče tržišta rada, možemo reći da smo uspješno savladali sve do sada postavljene prepreke.
Prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje imamo određen porast nezaposlenih, iako u posljednjih mjesec dana i trendovi na strani broja nezaposlenih su pozitivni, te u posljednjih mjesec dana bilježimo konstantan pad broja nezaposlenih. Ono što je pred nama i što ćemo u sljedećem periodu provesti, dakle, zajedno sa socijalnim partnerima, sa sindikatima i poslodavcima, izrađuju se kriteriji za potporu za očuvanje radnih mjesta kroz skraćenje radnog vremena. Trajanje same potpore bi trebalo biti od 1.6. do 31.12. ove godine. Potpora je zamišljena tako da poslodavcima koji zbog poteškoća u poslovanju i pada poslovnih aktivnosti imaju potrebu za skraćenim radnim vremenom, omogućit će se sufinanciranje razmjernog dijela plaće sukladno skraćenom radnom vremenu, a potpora je namijenjena svim sektorima za one tvrtke koje imaju više od 10 zaposlenih. Financiranje je predviđeno za vrijeme trajanja ove mjere, dakle do kraja 2020. godine, a pokrilo bi se i ŠUR programa Europske komisije. Mi očekujemo da će ukupan trošak, odnosno investicija u očuvanje radnih mjesta do kraja godine iznositi nešto manje od 3 milijarde kuna. Svim ovim mjerama, dakle i već poduzetim i onima koje ćemo poduzeti u nekako buduće vrijeme, poduzimamo sve aktivnosti zapravo u cilju zaštite radnika i tržišta rada, te ono što je izrazito bitno za naše poduzetnike i radnike, donosimo stabilnost za naredni period. Hrvatska nije sama u ovoj krizi, nego je kriza utjecala na ekonomske prilike u zemljama Europe i u zemljama svijeta, te našom borbom za naše poduzetnike i zaposlenike pokazali smo da znamo očuvati vlastitu ekonomiju. Možemo se složiti da su ciljeve koje smo imali na početku ove krize, a oni se očituju kroz očuvanje radnih mjesta, te kratkoročne ciljeve smo ispunili. Pred nama su novi ciljevi u ispunjenju, odnosno pred nama su novi srednjoročni i dugoročni ciljevi i siguran sam da ćemo ih sa novim mjerama također ispuniti. Hvala. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili ovo izvješće. Prelazimo na četvrtu točku, riječ je o prijedlogu uredbe o izmjeni zakona o otocima. Ministre Pavić, izvolite. Hvala lijepa predsjedniče, poštovani potpredsjednici, kolege ministri. Na otocima trenutačno imamo 4860 kućanstava koji nisu spojeni na vodoopskrbnu mrežu i to znači da preko 10.000 naših građana na otocima nema jednakopravni pristup vodi kao oni koji su i na kopu. Upravo stoga zakon i o otocima predviđa subvencioniranu cijenu vode, a izmjenom ove uredbe potrošnju po stanovniku na otoku podižemo sa 40 kubnih metara na godinu na 85 kubnih metara na godinu, čime izjednačavamo pravo našim sugrađanima na otocima pristup cijeni vode po cijeni koja je i na kopnu. Isto tako osiguravamo dovoljnu količinu vode za sve naše otočane. Ovo je isto tako primjer kako Vlada razmišlja o regionalnom razvoju, isto tako da su nam otoci u fokusu samog regionalnog razvoja. Pa molim Vladu da prihvati ovu odluku. Hvala lijepa, ministre Pavić. Ja sigurno podržavam ovu izmjenu, ali mislim da je se javio ministar Cappelli. Izvolite. Hvala lijepo, ministru. Hvala lijepo, predsjedniče. Sigurno da podržavam ovaj prijedlog jer evidentno je jasno koliko još ljudi bez mogućnosti izjednačavanja, dakle, uvjeta kao onih na kopnu. Ovime dokazujemo da ravnomjerno želimo razvoj Hrvatske i za sve one koji žive na otocima. Kad tome još razmišljamo da na otocima negdje se ostvaruje oko 25% dolazaka turista, onda itekako je važno da se stvaraju bolji uvjeti življenja na otocima i za one koji žive, ali i za one koji dolaze na otocima, dakle turista, kojih evo danas mogu reći zadnji podatak ima u Hrvatskoj 246.000, dakle praktički dnevno rastemo između 20 i 30.000 turista, što je dobar znak da je Hrvatska ipak sigurna zemlja i da je prepoznatljiva.
a ovo za otoke sigurno će biti jedan ogroman pomak, jer nije samo za građanstvo, bitno je onaj dio što ide i za gospodarstvo. Dakle, da potičemo da se ljudi i dalje bave djelatnostima ugostiteljskim ili nešto slično, dakle na otocima i naravno smještene objekte da podižu na 4-5 zvjezdica. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Sljedeća točka je prijedlog zaključka u vezi s daljnjom pripremom i realizacijom vodno-komunalnih projekata. Ministre Ćorić, izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. Evo upravo nastavno na ovo što su kolege Pavić, odnosno Cappelli rekli, i ovaj prijedlog zaključka veže se prije svega uz daljnju pripremu i realizaciju vodno-komunalnih projekata, ali diljem Republike Hrvatske, dijelom i na području Dalmacije, odnosno naših otoka. Ovim prijedlogom zaključka podržava se daljnja priprema realizacija vodno-komunalnih projekata, dakle izgradnja, rekonstrukcija, sanacija sustava javne vodoopskrbe, javne odvodnje te pročišćavanja komunalnih otpadnih voda na područjima Sušine, Đurđenovac, Biograd, Ludbreg, Slavonski Brod 2, Preko, Kali, Krapina, Kutjevo Velika, Pirovac, Tisno jezera, Rogoznica, Špišić, Bukovica, Suhopolje, Gradina, Otočac i Zagreb. Za sufinanciranje iz europskih fondova te se zadužuje Ministarstvo zaštite okoliša i energetike da u suradnji s Hrvatskim vodama, a uz podršku Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, koordinira realizaciju predmetnih projekata. Radi se o ispunjenju zahtjeva vodno-komunalnih direktiva, prije svega direktive o pročišćavanju komunalnih otpadnih voda, ali i direktive o kakvoći vode namijenjene za ljudsku potrošnju, pri čemu su rokovi ispunjenja zahtjeva do kraja 2023. godine. Najdalje, ovisno o veličini aglomeracije te osjetljivosti prijamnika otpadnih voda. Ukupna procijenjena vrijednost navedenih projekata iznosi 4,6 milijardi kuna uvećano za PDV, od čega procijenjena vrijednost europskih bespovratnih sredstava iznosi 3,3 milijarde kuna. Predlažemo vladi donošenje predmetnog zaključka. Hvala vam lijepa, ministre. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Prelazimo na sljedeću točku. Riječ je o prijedlogu uredbe, o izmjeni uredbe o visini vodnog doprinosa, također u vašoj nadležnosti. Izvolite. Hvala vam lijepa, gospodine predsjedniče. U smjeru smanjenja parafiskalnih nameta u Republici Hrvatskoj na razini Hrvatskih voda, odnosno Upravnog vijeća Hrvatskih voda, donijeli smo zaključak kojim Hrvatske vode u kontekstu naknada koje se njima plaćaju, također daju obol smanjenju, dakle, opterećenja u funkcioniranju naših poduzetnika. Ovom predmetnom uredbom predlaže se smanjenje vodnog doprinosa koji je prihod Hrvatskih voda, kojeg plaća investitor na gradnju i ozakonjenje građevina, i to za 50%. Prihodi od vodnog doprinosa u 2019. godini na razini Hrvatskih voda bili su oko 240 milijuna kuna, te bi se prema predloženim prihod od vodnog doprinosa na godišnjoj razini umanjio za 120 milijuna kuna. Smanjenje vodnog doprinosa provodi se akcijski plan za smanjenje neporeznih i parafiskalnih davanja. Predložena mjera, držimo osobito, je značajna radi pokretanja gospodarstva uslijed krize uzrokovane epidemijom bolesti COVID-19. Predlažemo vladi donošenje ovog zaključka. Hvala vam lijepa. Hvala lijepa, ministre Ćorić. Dakle, ova promjena uredbe odnosi se na dio aktivnosti ukupno 1 milijardu i 115 milijuna kuna smanjenja neporeznih i parafiskalnih davanja u mandatu naše vlade. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Hvala vam. Prelazimo na prijedlog odluke o donošenju izmjena i dopuna nacionalnog programa pomoći sektoru vina za razdoblje 19. do 23. Ministrice Vučković, izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče, potpredsjednici, kolegice ministrice i kolege ministri. Riječ je o prijedlogu izmjena i dopuna koji je slijed uspješnih pregovora s Europskom komisijom i podrške drugih ministara nadležnih za poljoprivredu u Europskoj uniji, a svrha je donošenje interventne pomoći sektoru vinarstva koji trpi teške posljedice epidemije, širenja epidemije COVID-19. Izmjenama i dopunama predviđeno je povećanje potpore za investicijske mjere, i to za ulaganje u vinarije sa
50 na 60%, a ulaganja u restrukturiranje i konverziju vinograda sa 75 na 80%. Također uvode se dvije dodatne mjere. To je mjera krizno destiliranje vina, za koje je predviđeno 38,3 milijuna kuna i krizno skladištenje vina, za koje je predviđeno dodatnih 5 milijuna kuna. Ministarstvo poljoprivrede je provelo sektorske dijaloge. Također, izmjene i dopune nacionalnog programa pomoći sektoru vina uputilo na odobrenje Europskoj komisiji. Na ovaj način, s dodatnim mjerama, zbrinit će se nešto više od 10 milijuna litara vina, što više od 8 milijuna litara vina, što predstavlja više od 10% zasada predviđenih zaliha, pri čemu se nećemo zaustaviti samo na ovim mjerama, radimo i dodatne mjere s obzirom da se sektor vinarstva u pripremi otkupa vina ove godine i s obzirom na zadržane zalihe suočava sa vrlo teškim izazovima. Predlaže se Vladi Republike Hrvatske da usvoji ovako predložene izmjene i dopune. Hvala vam lijepa, ministrice. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi osma točka, također u vašoj nadležnosti, riječ je o prijedlogu odluke o donošenju programa potpore za sufinanciranje rada uzgojnih udruženja u području stočarstva za 2020. Izvolite. Hvala lijepa. Riječ je o redovnom godišnjem programu potpore za rad uzgojnih udruženja, čija je uloga u posljednjim godinama i preuzimanje pravne stečevine Europske unije, očuvanju genetskih tipova i jačanju proizvodnih svojstava hrvatskog sektora stočarstva značajno jača. Također želim reći da smo mi u posljednje dvije godine značajno povećali sredstva za provođenje programa rada uzgojnih udruženja s 800 tisuća na 1 900 tisuća eura. Sredstva su osigurana kuna. Sredstva su osigurana u državnom proračunu Republike Hrvatske. Mjera se provodi na temelju uredbe 1012 iz 2016. godine o uvjetima za uzgoj uzgojno valjanih životinja čistih pasmina, uzgojno valjanih hibridnih svinja i njihovih zametnih proizvoda, kao i za trgovinu. Potporom je predviđeno sufinancirati rad 22 uzgojna udruženja i dvije uzgojne organizacije koje imaju odobrene uzgojne programe i na taj način se stimulira i dohodovno jačanje sektora, isto tako očuvanje izvornih naših pasmina. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo usvojili ovaj program. Deveta točka je prijedlog nacionalne procjene rizika od pranja novca i financiranja terorizma u Republici Hrvatskoj sa akcijskim planom za smanjenje identificiranih rizika. Potpredsjednik Marić, izvolite. Hvala lijepo, poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, poštovane kolegice i kolege. Temeljem odredbi članka 6. stavka 1. Zakona o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma, Vlada Republike Hrvatske donosi nacionalnu procjenu rizika od pranja novca i financiranja terorizma u Republici Hrvatskoj i akcijski plan za smanjenje identificiranih rizika. Sukladno članku 5. stavka 300. zakona, provedbu nacionalne procjene rizika koordinira međuinstitucionalna radna skupina za sprječavanje pranja novca i financiranje terorizma, koji čini 11 institucija iz sustava sprječavanja pranja novca i financiranja terorizma u Republici Hrvatskoj. Ja ću ih nabrojati, to su Ured za sprječavanje pranja novca, Državni ured odvjetništva Republike Hrvatske, Ministarstvo unutarnjih poslova, Financijski inspektorat, Porezna uprava, Carinska uprava, Hrvatska narodna banka, Hrvatska agencija za nadzor financijskih usluga, Sigurnosno obavještajna agencija, Ministarstvo pravosuđa i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. Na temelju jednoglasne odluke ove međuinstitucionalne radne skupine proveden je projekt nacionalne procjene rizika. Predviđeno je dokumentu, dakle, analizirani su statistički podaci za razdoblje od 1.1.2014. do 31.12.2018. godine. Također, provođenje mjera iz akcijskog plana za smanjenje identificiranih rizika od pranja novca i financiranja terorizma predviđeno je bilo i kao jedna od politika u akcijskom planu za sudjelovanje u europskom tečajnom mehanizmu. Sukladno svemu navedenom, Ministarstvo financija predlaže Vladi da donese zaključak kojim se donosi nacionalna procjena rizika od pranja novca i financiranja terorizma u Republici Hrvatskoj s akcijskim planom za smanjenje identificiranih rizika, te zadužuju javnopravna i druga tijela određena nositeljima pojedinih mjera iz akcijskog plana da provedu mjere iz svoje nadležnosti. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa. Ovo je u biti već prijedlog koji se odnosi na postfazu za Europski tečajni mehanizam 2, o kojem očekujemo pozitivnu odluku Eurogrupe u srpnju. Tko je za?
Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi konačno izvješće o realizaciji programa aktivnosti u provedbi posebnih mjera zaštite od požara od interesa za Republiku Hrvatsku u 2019. Molim glavnog vatrogasnog zapovjednika, gospodina Tucakovića, da nas izvijesti. Izvolite. Hvala vam lijepo, poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, potpredsjednici Vlade, ministrice i ministri, poštovani državni tajnici, evo sve vas skupa lijepo pozdravljam u ime Hrvatske vatrogasne zajednice i koristim priliku zaista da vam se zahvalim, vama predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, svim članovima Vlade, posebno potpredsjedniku Davoru Božinoviću i svima na potpori koji ste ukazali i povjerenju hrvatskom vatrogastvu i donošenju novoga zakona i zaista jedno od srca veliko hvala u ime hrvatskog vatrogastva. Meni dozvolite da se ukratko osvrnem na izvješće za 2019. godinu provedbi programa Vlade Republike Hrvatske, provedbi posebnih mjera zaštite od požara. Dakle, Ministarstvo unutarnjih poslova i Hrvatska vatrogasna zajednica su bili nositelji za koordinaciju, praćenje, usklađivanje i usmjeravanje. Znači, sve aktivnosti, na čemu se zaista zahvaljujem i svim vašim predstavnicima, svih ministarstava, znači na koordinaciji koju smo imali u pripremi sezone i provođenju, a naravno i onoj analizi, kada smo uočili određene stvari i naučene lekcije koje smo naravno i kontinuirano provodili, znači nije ostalo na papiru, nego smo sve te mjere i proveli. Sjetimo se 2017. kad smo uočili 115 mjera koje je trebalo implementirati u znači, provedbu svih ovoga programa aktivnosti. One su se provele i rezultat toga je upravo smanjenje interveniranja sa znači sa 2 sata i 51 minute na 1 sat i 51 minutu ukupnog trajanja, što je zaista jedna velika stvar. Ili da navedemo samo od 6447 požara da je 93% njih ugašeno za manje od 4 sata, a samo preko 12 sati je bilo 1,19%, što je jedan veliki napredak i što je zapravo dao jedan veliki vjetar leđa. Hvala vam još jedan put na svemu. Osim toga, moramo naglasiti prošle godine jednu veliku EU vježbu, EU Modex na Cresu 2019. i vježbu Sigurnost 19. koje su zaista odrađene na vrlo visokom nivou. Osim toga, svi rezultati koji su dali prošle godine potpomogli su prije svega mjere Vlade Republike Hrvatske, naučene lekcije koje su provedene, projekt Ministarstva poljoprivrede, 74 vozila za vatrogasce koje su nabavljene, 2 projekta Ministarstva unutarnjih poslova, 3000 ručnih stanica, 900 mobilnih radiokomunikacijskih stanica, kao i projekt vozila nabave novih 94 vozila. Nemojmo ne zaboraviti projekt vozila iz robnih zaliha. U prošle godine u vatrogasni sustav došlo 30 vozila iz robnih zaliha, što je zaista jedan velika stvar. Ono što treba još naglasiti, brže uočavanje požara, uvođenje novih senzora, kao što su besposadne letjelice Ministarstva obrane i Ministarstva poljoprivrede koje su znači realizirane zajedničkim projektom, brže procedura za djelovanje i brže donošenje odluka. Aktivno je operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama, znači imamo zaista i realizaciju što se tiče samih financija, ukupno je realizirano prošle godine 108 milijuna 621 tisuću kuna, od čega 26 milijuna 390 na Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici, a 82 milijuna 230 tisuća u Ministarstvu obrane. Evo i na kraju mi dozvolite da vas izvijestim da su i ove godine aktivnosti sve započele. OVZ radi od 15. lipnja u Divuljama. Danas se izmješta 72 vatrogasca, 18 vozila na priobalje na otoke, tako da je cijela aktivnost evo započela i provođenje novih mjera za ovu godinu. I ono što je vrlo bitno naglasiti, temeljem onih svih naučenih lekcija, ove godine, i zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske, program aktivnosti je donesen prvi puta u povijesti, početkom godine, dakle 3. siječnja ove godine, za ovu godinu, što je zaista i omogućilo i pripremu dobru i angažiranje i svih jedinica lokalnih i područnih samouprava, donošenje planova i početak sezone. Slijedom navedenog, predlažem Vladi Republike Hrvatske da donese zaključak koji se prihvaća izvješće za 2019. godinu. Hvala vam lijepa, gospodine Tucaković. Mislim da smo čitav sustav obrane od požara i uopće sustav Hrvatske vatrogasne zajednice i novim zakonom i snažnim statusom institucionalnim tijekom ovog našeg mandata stavili na
ono mjesto na koje je trebao biti i što je dolazilo u konačnici i od vas i od svih vaših kolega diljem Hrvatske. Hvala vam lijepa. Tko je za ovo izvješće, konstatiram da smo ga prihvatili. Prelazimo na 11. točku dnevnog reda. Riječ je o izvješću o provedbi nacionalnog plana za suzbijanje trgovine ljudima za razdoblje 18-21. Potpredsjednik Božinović, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Dakle, Vlada je na sjednici još u lipnju 2018. godine donijela nacionalni plan za suzbijanje trgovine ljudima, te je zadužila Ured za ljudska prava i prava nacionalnih manjina za podnošenje godišnjih izvješća o provedbi mjera. Sve planirane mjere, kao što se vidi u ovom izvješću, su ili izvršene ili se provode kontinuirano. Ja bih izdvojio da je u protekle 4 godine 90% identificiranih žrtava su bili državljani Republike Hrvatske koji su iskorištavani unutar granica Republike Hrvatske. Do sada su većina žrtava bile žene i djevojčice, ali se primjećuje i porast broja muškaraca kao žrtava trgovanja ljudima s namjerom radnog iskorištavanja te iskorištavanja za protupravne radnje. Nadalje, gotovo sve strane žrtve su u ranijim godinama bili državljani susjednih država poput Srbije, Bosne i Hercegovine, no posljednjih godina sve više žrtava koji su i državljani azijskih zemalja. Tijekom 2019. godine identificirano je 27 žrtava trgovina ljudima, a počinitelji kaznenih djela trgovanja ljudima uglavnom su državljani Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Što se tiče utroška sredstava, za 2019. godinu je utrošeno 1.692.000 kuna, što ne obuhvaća sredstva koja se odnose na redovan rad institucija. I evo, ja predlažem nakon i zaključaka stručne koordinacije zaključak kojim Vlada prihvaća ovo izvješće o provedbi nacionalnog plana za suzbijanje trgovanja ljudima za 2019. godinu. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Božinović. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Još jedna točka u vašoj nadležnosti je prijedlog zaključka o prihvaćenim izvješća o vođenim pregovorima za sklapanje sporazuma između Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država o upućivanju zaštitnih pratitelja leta. Izvolite. Hvala lijepo. Kao što je poznato, mi smo u našem mandatu vrlo značajno intenzivirali bilateralne kontakte sa ministarstvima, nadležnim državnim tijelima Sjedinjenih Američkih Država. Prije svega tu mislimo na Ministarstvo domovinske sigurnosti, Ministarstvo pravosuđa, ali i State Department. Jedan od prioriteta te bilateralne suradnje svakako ulazak u američki program izuzeća od viza za hrvatske državljane. Naime, na tom programu izuzeća od potrebe viza se radilo godinama, međutim, tek je ova Vlada uspostavila izravne kontakte sa onim institucijama koje su zapravo odgovorne za ovo područje u Vladi Sjedinjenih Američkih Država. To je rezultiralo do sad cijelim nizom sastanaka, uzajamnih posjeta. Znamo da je i na ministarskoj razini smo imali priliku ugostiti kolege iz Sjedinjenih Država i ministar Bošnjaković i ja. Tim putem smo nakon potpisanih više sporazuma o suradnji došli i do ovog sporazuma o upućivanju zaštitnih pratitelja leta, što je jedan od pravnih preduvjeta za pristupanje programu izuzeća od viza. Mi smo ovim sporazumom regulirali pitanje nadležnih tijela za provedbu sporazuma, operativne postupke, aktivnosti zaštite pratitelja leta, zaštitnih pratitelja leta, edukaciju i tehničku pomoć. Pregovori su bili vrlo intenzivni, međutim, mi smo i u ovom razdoblju
korona krize održali kontinuitet tih pregovora i razgovora i dovršili smo ih putem videokonferencija na stručnim razinama i to je rezultiralo ovim tekstom koji ja predlažem da ga Vlada prihvati, a koji ćemo potpisati sa predstavnikom Vlade Sjedinjenih Američkih Država u najskorije vrijeme. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. 13. točka je prijedlog zaključka u vezi s potpisivanjem programa suradnje između Ministarstva kulture Republike Hrvatske i Ministarstva kulture Republike Poljske. Ministrice Obuljen, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Pa utvrđen je program suradnje, on pokriva sva područja kulture i umjetnosti. Naravno, zbog ovih ograničenja određeni programi se neće moći realizirati. Međutim, jedan dio u prvom redu koji se odnosi i na književne prijevode i takve situacije se može realizirati. Tako predlažemo da ovaj program potpiše veleposlanik u Poljskoj i da se na takav način započne s realizacijom. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Slijedi prijedlog za prihvaćanje pokroviteljstva Vlade nad 54. Međunarodnom smotrom folklora Đakovački vezovi. Ministrice Obuljen, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Gradonačelnik grada Đakova obratio se Vladi sa zamolbom da preuzmemo pokroviteljstvo nad manifestacijom Đakovačkih vezova. Nažalost, zbog ove situacije odviče se u smanjenom obimu, zapravo u vrlo reduciranoj formi. Međutim, smatramo da se radi o manifestaciji od velikog značaja za očuvanje folklorne baštine i nematerijalne hrvatske baštine, pa predlažemo da Vlada da pokroviteljstvo. Hvala vam lijepa. Tko je za? Konstatiram da smo prihvatili. Posljednja točka je verifikacija odgovora na zastupnička pitanja koja smo usuglasili na užem kabinetu jučer. Tko je za? Konstatiram da smo ih prihvatili. Zahvaljujem. Zaključujem otvoreni dio sjednice Vlade.